Naš današnji zadatak bio je malo se pozabaviti zagrebačkim javnim prijevozom i pokušati putem aplikativnog rješenja poboljšati situaciju u našem gradu, kako za građane grada Zagreba, tako da i svi one koji u Zagreb dolaze. Prije svega ono što smo željeli napraviti s našom aplikacijom je omogućiti kupovinu elektroničke karte kako bismo u jednu ruku riješili problem onih koji kartu ne kupuju zato što jednostavno im je to komplicirano, ne nose sa sobom keš ili ga trenutno nemaju i zbog toga je jednostavnije to riješiti elektroničkim putom. S druge strane, željeli smo aplikacijom riješiti problem informiranja o tome kada tramvaj dolazi, dati mogućnost nekakvih alertova ljudima da im se jednostavno dojavi 20 minuta prije nego što njihov tramvaj za posao dolazi i dati mogućnost nekakvog planiranja svoga putovanja, da si točno znaju koje tramvaje treba uzeti kada i koliko će to njihovo putovanje uopće trajati. Sve to skupa mora biti jednostavno za korištenje i mora biti uklopljeno u nekakav sustav u obliku mobilne aplikacije kojeg će onda moći koristiti i građani u Zagrebu, ali svi oni ostali turisti koji su nam isto tako ciljena skupina. Aplikacija funkcionira jednostavno, znači korisniku se odmah na uvid pruži informacija o najbližoj stanici gdje vidi koji će mu tramvaj odmah doći. Korisnik također može definirati nekakvu svoju rutu da dobiva redovite obavijesti, također može isplanirati svoju rutu i kupovati karte unutar aplikacije ili produživati pokaz. Znači, time pokrivamo sve nekakve čekanja u redovima i probleme pri kupovanju samih karata i o informaciji o voznom redu tramvaja.